Večeras u Dnevniku donosimo. Od posljedica koronavirusa u Karlovačkoj županiji preminule dvije osobe, a 116 je novih slučajeva zaraze. Predstavnici Možemo Karlovac planiraju uložiti nekoliko amandmana na gradski proračun za 2022. godinu. Žitna lađa ponovno zaplovila centrom Karlovca. Poštovani gledatelji, dobro večer. U posljednja 24 sata u Karlovačkoj županiji od posljedica koronavirusa preminulo je dvoje ljudi, a 116 je novih slučajeva zaraze. Na bolničkom liječenju na COVID odjelu Karlovačke opće bolnice nalaze se 52 osobe, a na COVID odjelu Ogulinske bolnice 29. Objedinjeni hitni bolnički prijem opće bolnice Karlovac obilježio je 9. godišnjicu rada. Jedinstveno je to ulazno mjesto u bolnicu za sve hitne pacijente 24 sata na dan, 7 dana u tjednu, što je u skladu s praksom modernih, dobro organiziranih zdravstvenih sustava. Grad Karlovac ponovno je promijenio ustroj upravnih tijela i u buduće će uz tri službe imati 9 upravnih odjela, no posljednjim izmjenama preraspoređeni su im poslovi, a dva su odjela dobila nove nazive. Iz dva stara nastala su dva nova upravna odjela, jedan za prostorno uređenje i poslove provedbe dokumenata prostornog uređenja i drugi za izgradnju i zaštitu okoliša. Gradonačelnik Damir Mandić kaže da su po dosadašnjem iskustvu zaključili da izdavanje dozvola i urbanizam moraju biti puno bliže povezani pa su ih povezali kroz odjel. Broj ljudi zaposlenih u odjelima za sad neće mijenjati. Predstavnici Možemo Karlovac planiraju uložiti nekoliko amandmana na gradski proračun za 2022. godinu. Složili su 6 problema i prijedloga koje su prezentirali i za koje žele da glasaju građani putem njihove web stranice. Žele, kažu, vidjeti što je prioritet građanima. 14. prosinca najavljena je sjednica gradskog vijeća na kojoj će vijećnici iz Možemo Karlovac iznijeti amandmane na gradski proračun. Mi se zalažemo za proračun koji će biti usmjeren na održivi razvoj grada, kojim se potiču mjere zaštite okoliša, zelena tranzicija grada i iz kojeg se iščitava želja da svi skupa pozitivno ili pozitivnije utječemo na klimatske promjene. Te koji pruža, što nam je vrlo važno, priliku razvoju naprednih tehnologija i IT tvrtki. Predložili su tako 6 problema, prekomjerni promet i nedovoljno parkirališta, a rješenje vide u smanjenju potrebe za automobilima. Predlažu biciklističke magistrale i parkirališta za bicikle. Rješenje imaju i za javni gradski prijevoz. Željeli bi i predlažemo, i to naš drugi prijedlog, da grad krene u formiranje gradske tvrtke za javni prijevoz. To je nešto što grad Karlovac već dugi niz godina nema, nego rješava preko koncesija. A držimo da bi sa javnim gradskim prijevozom, sa manjim autobusima na elektropogon, sa brzim čestim linijama, moglo se osigurati i na neki način pridobiti stanovnike da više svi skupa koristimo javni gradski prijevoz. Sve to skupa naravno je jako važno jer i Europska unija potiče prelazak na zeleni javni transport i za to se mogu isto naravno povući velika sredstva. Za rješavanje problema otpada iz Možemo predlažu ukopane spremnike i pametne kante. Gradu nedostaje, kažu, i ljetna pozornica za profesionalno glazbeno-scenske nastupe, a dotaknuli su se i nedovoljnog ulaganja u ICT industriju. ICT industrija raste po stopi od 10%, a mi ne ulažemo ništa. Ali jako kasnimo generacijama tehnologije. Drugi gradovi su svašta nešto napravili, inkubatore, centre, parkove, inovacijske centre. Specijaliziraju se za neke posebne niše, privlače ljude iz cijele Hrvatske u svoje gradove. Kasnimo jako. Trenutno, kao da sad čekamo možda izgradnju Nikola Tesla Experience Center ili centar kompetencija, za koji zapravo ne znamo točno šta će tamo biti.
ali ovim tempom znači zapravo čekamo sad da se izgradi infrastruktura, a tek onda znači za par godina ćemo početi još nešto tu ulagati, znači stvarno kasnimo jako. Htjeli bi okrenuti priču, pokrenuti se odmah, znači prvo ljudi i potreba, po iskustvima iz drugih gradova, prvo educirati ljude, pokrenuti poslove, nakon toga zapravo onda tek trebaju institucije i uređeni prostori za takve svrhe. Pa predlažemo osnivanje ICT Startup Akademije za mlade, za nezaposlene, za ljude koji imaju neku poslovnu ideju, gdje bi dobili edukaciju iz tehnologije, ali isto tako iz poduzetništva, da znači, ono, dobiju nekakav taj, da ih se pogura da svoje ideje ostvare. Sigurno ima ljudi sa dobrim idejama, ali su negdje onako sad tiho. Ciljalno bi prvu godinu, znači, rekli, ajde, 30 polaznika, neki postotak tih ljudi zaposliti iza toga i barem jednu novu tvrtku osnovati. Posljednji problem grada koji članovi platforme Možemo ističu je neželjena izgradnja na Korani. Nemamo više starog hotela, ali nemamo ni novog hotela. Imamo jedan lokalni kafić, privatni apartman, menzu za tvornicu, plastični zoološki vrt i po najnovijem veliki betonski zid koji je prepreka u prostoru, nimalo obazriv prema javnom prostoru. Naš je prijedlog da se krene u otkup lokacije od vlasnika, da se napravi jedan kvalitetan projekt uz provedbu urbanističko-arhitektonskog natječaja, te lokacija proda novom kupcu ili formira neko javno-privatno partnerstvo ili neka gradska investicija, namjena hotel, a možda čak i nešto drugo ako se pokaže kroz razgovore neka druga potreba. Glasanje za prioritetne probleme bit će dostupno do četvrtka, pa svi koji žele sudjelovati mogu to učiniti na službenoj web stranici Možemo Karlovac. Počelo je zaprimanje prijava za sufinanciranje energetske obnove obiteljskih kuća. Zbog velikog interesa Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost je osigurao dodatnih 90 milijuna kuna, pa će građanima biti ukupno na raspolaganju 390 milijuna kuna. Zbog tehničkih poteškoća, podnošenje zahtjeva koje je trebalo biti sredinom listopada odgođeno je za danas. U okviru proslave 61. rođendana Metalurškog fakulteta u Sisku održano je i niz drugih manifestacija. Među njima je i Dan karijera, a fakultet je odlučio i nagraditi najbolje studente. Događanja koja su organizirali na fakultetu predstavlja dekanica Zdenka Zovko-Brodarac. Za sutra organizirali i Dan karijera pod naslovom Metalni materijali i svemirska tehnologija. Pritom ćemo predstaviti nekoliko predavanja od naših renomiranih znanstvenika, ali tu će uz nas biti i metalska industrija. Upravo u potrazi za novim kadrom. Dakle, sa potrebom za našim kadrom susrećemo se praktički na tjednoj bazi. Dakle, danas smo promovirali 24 studenta, međutim, realna potreba bi bila zapravo duplo više da bi naša metalska industrija mogla funkcionirati. Dan karijera je bitan događaj upravo za naš fakultet, za naše studente, ali i potencijalne nove studente brucoše. Da Sisački fakultet ima izniman značaj, potvrđuje rektor sveučilišta u Zagrebu Damir Boras. Naglašava kako su rezultati tim značajni jer su se tijekom proteklog vremena borili sa posljedicama potresa. Imamo dvije misije, prije svega visoko obrazovanje temeljeno na vrhunskoj znanosti, što mogu reći da metalurgija ovdje pokazuje i surađuje sa svim svjetskim sveučilištima koje su vrhunski upravo u proizvodnji metala, ali sad vidimo da su se orijentirali na novu struku, dakle sigurnost. Dakle, sigurnost, zeleno. Dakle, ono što je zeleno, to znači i sigurnost, je upravo isto budućnost. I te dvije kombinacije će osigurati da ovaj fakultet napreduje i dalje, da se razvija. Naravno, moramo očekivati i od države da osigura radna mjesta. Moram reći, nažalost, u zadnje dvije godine, što zbog pandemije, a što zbog potresa, koji je isto i nas i vas uhvatio, imamo problema sa popunjavanjem već osiguranih radnih mjesta,
i tu ministarstvo kasni, kasni zato što nema struku za to, nema administraciju jaku, a osim toga to je, moram reći, i sigurno jedna od osnovnih funkcija dekana i rektora. Među nagrađenim studentima je i Luka Meseg iz Petrinje, koji je dobio nagradu rektorice, ali i nagradu zbog najboljeg prosjeka na fakultetu. Pa zapravo, znači, upisao sam Metalurški fakultet, ali smjer industrijsku ekologiju, zbog toga što mislim da je ekologija budućnost i mislim da treba paziti na naš planet kako bi ga održali ovakvim kakvim je, barem, a ne ga unakazili za buduće generacije. I zato sam se odlučio za to. Pa znači mi puno ovoga. Iako smo mali fakultet, znači da je moj trud se isplatio zapravo. Mislim da je to nagrada za sve ove godine studiranja i nagrada ne samo za mene, nego za cijelu moju obitelj i sve one koji su mene podržavali u tome. Karlovačka županija poduprijeće 21 projekt iz programa od interesa za poduzetništvo, poljoprivredu, turizam te zaštitu i zbrinjavanje životinja koje provode udruge na području županije. Po projektu potpore su od 7 do 15 tisuća kuna, a ukupno će za tu namjenu iz proračuna izdvojiti nešto manje od 267 tisuća kuna. Ugovore o potpori korisnicima će uručiti sutra u Ribarskom domu Kluba športskih ribolovaca Mrežnica Duga Resa. U Karlovcu je održan javni panel u organizaciji Hrvatskog saveza slijepih na kojem su istaknuti problemi s kojima se susreću slijepe osobe. Govorilo se ovdje o ulozi obitelji u procesu rehabilitacije te pravima i povlasticama koje osobe mogu ostvariti na osnovu oštećenja. Hrvatski savez slijepih provodi europski projekt pod nazivom Diljem naše lijepe, integrirajmo slijepe, kojim žele osnažiti osobe s oštećenjem vida i potaknuti na korištenje različitih socijalnih usluga. Žele ojačati kompetencije stručnjaka i članove obitelji kako bi bili kvalitetna podrška. Izazova i predrasuda ima puno, ali one koje bi možda naglasili da su najveći, da osobe, odnosno šira javnost, ne shvaća u kojim sve situacijama slijepa osoba treba podršku. Koliko god da je osoba rehabilitirana i samostalna, određeni segmenti života uvijek trebaju podršku, sve ono što zahtijeva u biti vid. Znači, osoba kada je i osposobljena za kretanje sa dugim bijelim štapom, ona se može kretati samo na ponaučenim trasama. Znači, od kuće do posla, od kuće do bolnice ili do doma zdravlja. Sve druge trase su za njih nepoznate i trebaju ih učiti ponovo, a to moraju učiti isključivo sa peripatolozima, instruktorima orijentacije i kretanja. U svakodnevnim aktivnostima slijepa osoba treba podršku videće osobe. Preko projekta videćeg pratitelja to im je i omogućeno, no projekt uskoro završava. Projekata za sljedeću godinu, što se tiče Europskog socijalnog fonda, neće biti, bit će nacionalnog, čime se u biti opet smanjuje broj videćih pratitelja koje je na raspolaganju, i ove koji je sada bio je isto bio nedostatan, ali smo se nekako evo uspjeli pokriti. Ono što je također problem što se pokušava napraviti zakon o osobnoj asistenciji unutar kojeg bi trebala biti pokrivena i ta usluga. Obećanja su da će zakon biti donesen do kraja iduće godine, e sad je pitanje da li će se to zaista i izrealizirati. Ista situacija je i sa materijalnim pravima koje ostvaruju osobe s oštećenjem vida, koje su zaista najniža u Europi. Pokušava se već godinama donijeti zakon o inkluzivnom doplatku, koji isto tako imamo obećanje da će biti donesen do kraja iduće godine, a sad je pitanje da li će to zaista tako i biti. Jako veliki je problem je novi nacrt zakona o socijalnoj skrbi, koji je unatoč jako velikom broju komentara koji je dobio na e-savjetovanju ipak dan na čitanje u Sabor, kojim se više struko diskriminira osobe sa invaliditetom, znači sve osobe s invaliditetom, gdje se uvode cenzusi kojima se demotivira osobe s invaliditetom da rade, da budu uključene u tržište rada, a u biti ih se na taj način i kažnjava da se ne obrazuju i da ne budu uključeni u sve ono što trebaju biti uključeni. Na panelu je istaknuta uloga obitelji koja je jako velika u rehabilitaciji slijepih osoba.
Prihvaćanje te nove situacije koja se desi u obitelji nije samo prihvaćanje same osobe s invaliditetom, nego i svih članova obitelji. Kada se to prihvaćanje desi i tek onda u biti počinje kvalitetan, ajmo reći, život na novi način, odnosno pod novim uvjetima. Ukoliko su članovi obitelji dovoljno snažni, prihvaćaju tu novu nastalu situaciju i budu podrška svom članu obitelji, onda će i taj član obitelji sa invaliditetom puno prije isto tako prihvatiti svoj invaliditet, naučiti živjeti na novi način i zajedno funkcionirati onda da svi budu zadovoljni. Jako je važno da posvetimo pažnju i članovima obitelji, baš zato što bez njihove podrške naravno da je puno teže osobama s invaliditetom. Osobe s oštećenjem vida mogu ostvariti osobnu invalidninu, no ona nikako nije dovoljna. Osoba sa oštećenjem vida manjim od 0,016% može ostvariti pravo na osobnu invalidninu koja iznosi 1500 kuna. Taj novac bi trebao biti kompenzacijski nekakav novac da osobe izjednače svoje mogućnosti. Ali to jako dobro znamo da nije dovoljno. Ukoliko osoba ima veći ostatak vida, onda ostvaruje pravo na doplatak za tuđu pomoć i njegu, koji može biti u punom opsegu, to je 600 kuna, ili u smanjenom opsegu, što je 420 kuna. To su zaista mizerni iznosi. I kada bi još na to htjeli dodati i određene cenzuse, onda se pitamo što će uopće osobe s invaliditetom moći ostvarivati. U Gradskoj knjižnici Ivana Gorana Kovačića predstavljen je projekt Čitanje je važno, uključuje nas snažno. Tijekom 2 godine projekta Gradska knjižnica promovirat će čitanje u cijeloj Karlovačkoj županiji kroz brojne radionice, ali i nabavku novog bibliobusa. Gradska knjižnica Ivan Goran Kovačić dobit će još jedan bibliobus putem novog projekta kojeg provodi zajedno s gradom Karlovcem i udrugom Carpe Diem. Novi bibliobus i dalje će redovito obilaziti dosadašnje lokacije, ali uz ponudu knjiga omogućit će i dodatni sadržaj. Dinamika će ostati ista, s obzirom da je to 77 stajališta koje obilazimo svakih 14 dana redovno. Ono što znači novog bibliobusa, to je da će to biti suvremeno opremljen, multimedija, društvene igre, bit će mogućnost korištenja interneta, što do sada nismo imali. Dakle, jedna informatička oprema koja do sada nije bilo moguće uključiti u službu, što će doprinijeti puno kvalitetnoj usluzi. Ono što je važno istaknuti u ovom projektu, mi ćemo prvi put dobiti mogućnost našu uslugu pružiti invalidnim osobama, jer će biti u sastavu, dakle, tog bibliobusa, bit će pokretna rampa gdje će invalidi s invalidskim kolicima moći ući i odabrati si željenu građu. Ravnopravno sudjelovanje u kulturnom i društvenom životu jedan je od glavnih ciljeva projekta, kao i razvoj čitalačke pismenosti. Ono što je za ovaj projekt bitno je želja da svi stanovnici grada Karlovca i Karlovačke županije imaju priliku, jednaku priliku da do njih dođe i materijal i knjiga i događanja, kulturna događanja koja naša knjižnica obavlja. To ćemo postići upravo nabavkom novog bibliobusa kako bi i ruralna područja bila zapravo potaknuta i da se više čita, a isto tako da imaju svi jednak pristup informacijama. Uz nabavku bibliobusa kroz projekt će se provoditi i druge aktivnosti koje će doprinijeti razvoju čitalačke aktivnosti. Posebna pažnja posvećena je djeci i mladima, starijima od 54 godine kao i osobama s invaliditetom. Gradska knjižnica provesti će 25 radionica duž cijele Karlovačke županije. Radionice će biti znači čitateljski klubovi, debatni klubovi, zatim će biti kvizačke radionice. Kvizačke radionice će se odvijati po školama, naravno bit će tu i književnih susreta. Projekt će trajati sve do rujna 2023. godine, a bibliobus bi u knjižnicu trebao stići za godinu dana. Vrijednost projekta je nešto veća od 3,5 milijuna kuna. 85% iznosa financira EU, a drugi dio Ministarstvo kulture i medija Republike Hrvatske. Žitna lađa opet je uplovila do ruba Karlovačke zvijezde. Iako je magla usporavala put, uspješno je otplovila od Banijanskog mosta do Kvake.
Bio je ovo završetak europskog projekta Unapređenje društveno-poduzetničkog poduhvata Žitna lađa Karlovac. Projekt je trajao 15 mjeseci, a vrijedan je preko 1.152.000 kuna. Partneri su bili Lagvalis Kolapis, Udruga Dobar dan i Zadruga za etično financiranje iz Zagreba. Direktorica Aurora Kolapisa Jasmina Cvetković iznijela je rezultate. Jedni od osnovnih rezultata u projektu bili su ti da su zapravo unaprijeđeni ljudski resursi tvrtke Aurora Kolapis. Dakle, djelatnici su prošli edukacije u prvom mjestu za bavljenje društvenim poduzetništvom, ali i edukacije za specifična deficitarna zanimanja kao što su mornari unutarnje plovidbe i zapovjednik B klase unutarnje plovidbe. Kroz projekt Žitna lađa kao takva, naš brod, dobio je novu opremu, u jednom dijelu je čak i obnovljen, a evo i u predstojećem razdoblju pripremljeni smo za novu sezonu. Evo kao što vidite iza nas, možemo vidjeti našu novu opremu, da tako kažem, sa kojoj smo uplovili ovaj advent, odnosno evo Žitna lađa je dobila novu tendu i dobila je novu kristalnu prozirnu tendu koja naše putnike u ovo malo prohladno adventsko vrijeme štiti od vjetra. Kako bi se uspješno okrenuli društvenom poduzetništvu, tvrtkama pomaže Lagvalis Kolapis. Više o tome ispričala je Martina Marušić-Britvec. Kada pričamo o društvenim poduzetnicima, to su poduzeća koje ujedno mogu biti ili udruge ili zadruge, koje svoju poduzetničku misiju imaju kao poduzetnička misija im je zapravo društvena. Znači usmjereni su na svoju lokalnu zajednicu, na zeleno, na održivi razvoj i ujedno svoju dobit, najmanje 70% dobiti, profita, reinvestiraju u svoju lokalnu zajednicu ili u svoje poduzeće. To je ono što je ključno i to je jedan od devet komponenti koja čini društvenog poduzetnika prema nacionalnoj strategiji razvoja društvenog poduzetništva. Rekla bi da je i ovo jedan odličan primjer, ovaj projekt, kako smo mi kao Lagvalis Kolapis doprinijeli poticanju društvenog poduzetništva u Karlovačkoj županiji. Udruga Dobar dan iz Zagreba zadovoljna je suradnjom i edukacijom na projektu. Dobili smo jako puno novih saznanja kako i na koji način društveni poduzetnik može koristiti našem društvu, a s druge strane smo sretni što smo mogli koncept Žitne lađe malo širiti u Zagrebu, osobito u sektoru obrazovanja, jer se naša udruga evo malo više bavi obrazovanjem, te smo mogli društveno poduzetništvo promovirati malo i među ravnateljima osnovnih škola i među djecom, kako bi evo taj nekakav trend u našoj državi sve više dobio nekakav veći zamah i kako bismo zapravo imali što više društvenih poduzetnika. Suradnja ugostitelja i lokalnih proizvođača hrane i suvenira sa Žitnom lađom vjetar je u leđa da i dalje mogu ploviti. Također jako dobro surađujemo sa svima koji nude usluge koje su komplementarne Žitnoj lađi, kao što su Gradski muzej Karlovac, kao što je Slatkovodni akvari Karlovac. Evo, započet ćemo suradnju i veselimo se tome i sa Franjevačkim muzejem u Karlovcu, jer nam je zapravo želja da promoviramo sa svojim kapacitetima cijelu destinaciju. A promocija destinacije nastavlja se ispovljavanjem Žitne lađe već sljedeću nedjelju 12. i u subotu 18. prosinca. Otvoreno je klizalište u Jaskanskom perivoju dvorca Erdodi. Klizati možete od 10 do 22 sata. Cijena najma klizaljki je 10 kuna, a sat vremena klizanja platit ćete 15 kuna. Biće organizirana i škola klizanja za djecu vrtićkog uzrasta od sutra do 21. prosinca, a od 27. prosinca do 7. siječnja za školarce. Karatisti Karlovca 1969 osvojili su 13 medalja na međunarodnom turniru u Varaždinu. Okitili su se sa čak 9 zlatnih, jednom srebrnom i 3 brončane medalje. Ovaj rezultat pokazatelj je mukotrpnog rada natjecatelja.
U nedjelju će biti održan stoljetni pohod na Klek pod vodstvom Hrvatskog planinarskog društva Klek, a koji će sve sudionike odvesti u carstvo vještica i vila. Osim uspona na Klek, imat ćete priliku položiti vozački ispit za metlu, jer ipak se nalazite u carstvu vještica. Kako bi doživljaj bio potpun, također ćete imati priliku čuti priče naše poznate spisateljice Ivane Brlić-Mažuranić. U prvom dijelu dana sunčano, ujutro na kopnu jak mraz, u središnjim predjelima lokalno magla. Sredinom dana sa zapada na oblačenje s kišom, najprije na sjevernom Jadranu te u gorskim područjima gdje će biti i susnježice. Do kraja dana kiše će biti u većini krajeva osim Slavonije, a u središnjim predjelima i osobito u Gorskom kotaru kiša bi se mogla smrzavati pri tlu. Najniža jutarnja temperatura zraka od -7 do -2, a najviša dnevna od 3 do 6 stupnjeva. U gorju će povremeno biti i snijega. Vozačima savjetujemo da prilagode brzinu i način vožnje uvjetima na cestama, te na put ne kreću bez zimske opreme. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.